Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvala Isusi Marija, poštovani slušatelji, srdačne pozdrave upućujem vam ponovno u emisiji Kome da idemo. Druga uskrsna nedjelja je pred nama, a ujedno ona je i nedjelja Božjeg milosrđa. Evanđelje ove nedjelje donosi nam susret uskrslog Isusa i takozvanog nevjernog Tome. Često taj izraz nevjerni Toma može zvučati kao nešto negativno, no je li uistinu tako? Promišljat ćemo danas o Tomi i njegovim postupcima uz fra Marija Crvenku, no najprije poslušajmo evanđelje. Kome da idemo? Iz evanđelja po Ivanu. Kad bi uvečer toga istog dana, prvog u tjednu, dok su učenici u strahu od Židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im: Mir vama. To rekavši, pokaza im svoje ruke i bok, i obradovaše se učenici vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče: Mir vama. Kao što mene posla Otac, i ja šaljem vas. To rekavši, dahne u njih i kaže im: Primite Duha Svetoga, kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Ali Toma zvani Blizanac, jedan od dvanaestorice, ne biješe s njima kad dođe Isus. Govorili su mu dakle drugi učenici: Vidjeli smo Gospodina. On im odvrati: Ako ne vidim na njegovim rukama biljeg čavala i ne stavim svoj prst umjesto čavala, ako ne stavim svoju ruku u njegov bok, neću vjerovati. I nakon 8 dana bijahu njegovi učenici opet unutra, a s njima i Toma. Vrata bijahu zatvorena, a Isus dođe. Stade u sredinu i reče: Mir vama. Zatim će Tomi: Prinesi prst ovamo i pogledaj mi ruke. Prinesi ruku i stavi je u moj bok i ne budi nevjeran, nego vjeran. Odgovori mu Toma: Gospodin moj i Bog moj. Reče mu Isus: Budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. Isus je pred svojim učenicima učinio i mnoga druga znamenja, koja nisu zapisana u ovoj knjizi. A ova su zapisana da vjerujete: Isus je Krist, Sin Božji, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. Kome da idemo? Uoči druge uskrsne nedjelje s nama je fra Mario Crvenka, kojeg kod srca pozdravljam. Hvala Isusi Marija. Navijek je, hvala. Evo, pater Mario, na drugu uskrsnu nedjelju pažnju nam nekako uvijek najviše zaokuplja taj takozvani nevjerni Toma. I kad nam netko kaže da smo nevjerni Toma, to obično bude u nekom negativnom smislu. No je li Toma uistinu bio negativni lik? Ja to, moram se smijati, zbiljam, u našem jeziku to jako gadno zvuči. Ma daj ti nevjerni Toma. Označava zbiljam, kako ste rekli, osobu koja vjeruje samo ono što vidi, što je dokazivo, ne? Pa ja mislim da nazivajući Tomu nevjernim nemamo pravo. O njom bi mi možda mogli reći da se osobno želi uvjeriti da je skeptičan i kritičan prema svemu onomu što mu drugi pričaju. Toma meni jako simpatičan. Ja, znate zašto? Jer se i ja ponekad isto tako ponašam kao on. Pogotovo kao prirodoslovac i kemičar i tako. Nema li Toma među vama, sestre i braću, dragi slušatelji? Toma ne želi vjerovati što drugi pričaju. Ne, on želi sam vidjeti, želi sam osjetiti, želi sam spoznati, dodirnuti i opipati. Nama je svima znano kako dvojimo i sumnjam, na primjer, kod različitih razgovora s prijateljima, za vrijeme diskusija, pa i čak sumnjam i u vlastito srce ponekad. Htio bih vjerovati, ali ima toliko pitanja koja najčešće ostaju bez odgovora jer ih ne razumijem.
toliko ima problema oko mene koje mi zamračuju i moju vjeru. Pa kako da se onda kao vjerni ponašam, što mi je činiti? Da sumnjam i da si postavljam pitanje, to je normalno, jer onaj koji pita, taj traži. Ako traži, taj još nije spoznao sve. Ali metnimo ruku na srce, pa priznajmo da nam vijest da je Isus uskrsno nadilazi svaku mogućnost spoznaje. Idemo na jedan glazbeni broj, pa nastavljamo razgovor o tome. Slušamo dio skladbe iz mjuzikla Uskrsli. Moj Toma, priđi mi, na kraju evo i tvog trenutka. Evo pred tobom stojim sad. Sad smiješ, Toma, smiješ sad. Dotakni hrabro moje rane, dotakni istinu u njima. U duši odavno ti već znaš, nastupilo je novo vrijeme i avantura čeka te. Gdje god da pošaljem te, znaj, na lica vratit će se osmijeh, jer ovaj svijet je žedan Boga živoga. Gospodin tvoj, kome da idemo? Lijep pozdrav još jednom svima ako ste nam se naknadno pridružili. Kome da idemo je u tijeku, aktualiziramo riječ Božju u našim svakodnevnim životima. I ovog tjedna s vama su Anita Treščec, Siniša Conar i Iva Kuzmić, te fra Mario Crvenka koji nam tumači evanđelje. Evo, fra Mario, danas na poseban način razmišljamo o apostolu Tomi koji se osobno želi uvjeriti u Isusovo uskrsnuće. Što nam Toma poručuje svojim postupcima? Pa evo, evanđelje nam ne kaže kao prvo, pa evo, ako sumnjate, ako se vaša vjera koleba, onda imate jednoga koji je prije vas bio takav. Nego, evanđelje nas vodi mnogo dalje. A to je što bi nam želio približiti. Dozvolimo da nas Isus kao Tomu zanese. Recimo mu, Gospodin moj, Bog moj. Ali to ne činimo samo za sebe u tišini, nego u zajednici, obitelji, s kolegama. Isusov duh je, kad se sastanemo u crkvi među nama, sad kad si budemo davali mir u crkvi, onda ga ponesimo sobom i dijelimo ga dalje. Da svi mogu osjetiti da me Isus dodirnuo, da sam s njime se susreo. Evanđelje nas poziva da pođemo u Tominu školu, te kao i on naučimo vjerovati uskrsloga, da mu od srca mogu reći Gospodin moj, Bog moj. Ma uistinu danas, gledajte,
su svijetu potrebni pojedinci koji će biti hrabri svjedoci vjere, no još su mu više potrebne zajednice koje će živjeti svjedočanskim životom vjere. U crkvi je danas bez sumnje mnogo duhovno jakih svetih kršćana, ali tek onda kad naše zajednice, čiji smo mi dijelovi, budu takve da svojim zajedništvom i ljubavlju pružaju svjedočanstvo uskrsloga, tek onda će crkva početi govoriti uvjerljivim jezikom koji privlači. Kao ja često volim reći, da ne propovjedamo vodu, a pijemo vino. Pa eto, za dane sljedećega tjedna nam želim da Sveti Toma dobije u našim zajednicama, kako redovničkim, obiteljskim, pa i u našem društvu hrvatskome i nehrvatskome, mnogu braću i sestre koji vjeruju u Krista raspetoga i uskrsloga, i to da djelom posvjedoče, da stave Krista u središte, u centar. Želim nam mnogo snage Duha Svetoga, da i nama to uspije i da mogu u svakoj situaciji moje svakodnevici reći kao poštapalicu: Gospodin moj, Bog moj. Evo, na samom početku emisije spomenula sam kako je druga uskrsna nedjelja ujedno i nedjelja Božeg milosrđa, pa kakvu nam poruku ona daje? Božje milosrđe, njegova ljubav i blizina neizostavno traju i ostvaruju se u našem životu, samo pod jednim uvjetom: ako želim surađivati s tim Božjim milosrđem. Božje milosrđe neprestano bdije nad nama, i dok nam je s jedne strane ta spoznaja utjeha da će nas Božja ljubav i njegovo milosrđe prigrliti i podići ma koliko pali pod teretom grijeha, s druge strane nam je poziv i poticaj da se što više otvaramo toj ljubavi kako bi što bolje ostvarili svoj zemaljski život. Pa otvorimo se Duhu Svetom da nam On bude potpora kad nam bude teško pokazati milosrđe, kad budem nemilosrdan prema nekome, kad s mojom kritikom nekoga ubijem. Ta ne ubije, jezik koji ogovara ubija još više. I zato želim svima slušateljima i samo meni snagu Duha Svetoga da spoznam to milosrđe. Pater Mario, hvala vam na ovim riječima. Molim lijepo. Idemo još malo svirati iz mjuzikla Uskrsli. A sada želim te, tvoju mi dušu, tvoje srce, želim da pođeš mojim putem, gdje god me budeš slijedio, zapalit ću s tobom svoje nebo i uvijek s tobom bit ću ja. Gospodin moj i Bog moj, danas stoji tu je pokraj nas, moj gospodar je duša svih. Uskrsnu mi Isusi, uskrsla ljubav, nek zauvijek žive u svakom od nas. Uskrsnu je, slavi sili Duha Svetoga, moj gospodin je kraj svih naroda. Uskrsnu mi Isusi, živom nek zauvijek. Neka bude slava svevišnje, otvaraju se nebo i zemlja. Uskrsnula srca su sva. Kome da idemo? Danas sveti papa Ivan Pavao II. 2000. godine proglasio je svetkovinu Božjeg milosrđa za cijelu Rimokatoličku crkvu, te se ona slavi uvijek u nedjelju nakon Uskrsa. To je bila želja samog Isusa, koji je to objavio također svetici, sestri Faustini Kovalskoj. Između ostalog rekao joj je: moja kćeri, objavljuj cijelom svijetu moje neshvatljivo milosrđe. Ja želim da svetkovina milosrđa postane utočište i zaklon svim dušama, posebno jadnim grešnicima.
Toga dana otvorena je nutrina mojeg milosrđa. Ona duša koja se ispovedi i primi svetu pričest, dobiva savršeni oprost od krivnja i kazni. Toga dana otvorene su sve Božje ustave kroz koje teku milosti. Neka se ni jedna duša ne boji približiti se meni. Poštovani slušatelji, ne bojmo se približiti milosrdnom Isusu. Do slušanja. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.